Ulazim u sobu ofarbanu mrakom. Nogama udaram u stari kofer, izvlačim uspomene iz njega. Pokušavam vidjeti ljude na slikama, ne uspijevam. Tamo mi sprječava put, dok prašina udara u moje oči. Odlazim do svjetla, ali uzalud. Sijalica istog trenutka pregori. Okrećem pogled prema zapadnom zidu sobe. Na njemu se naziru poneka slova stare latinske izreke. Odmah je prepoznajem, popunjavam praznine u glavi. U sjećanje mi dolazi majčin glas koji kaže da se stišamo. Ne može otac zaspati od buke. Poslušamo na moment i onda opet po starom. Provlačim se do kreveta udarajući u kutije pune prošlosti. Bojim se otvoriti još koju, bojim se sjetiti je, teško ću onda zaboraviti. Zaboraviti kako je bilo kad smo bili sretni i sjetni, nismo imali brige, ali pameti. Samo malo previše radosti i ludosti. Zaboraviti kako smo razmišljali o budućnosti i kako nas ista izdala. I na posljedku, da smo se zaboravili sjetiti stare izreke na zidu koja kaže da sve teče. Sve ide svojim tokom, svojim putem i sve će se vratiti i pokucati na vrata onda kad se najmanje budemo nadali.